Neka vaše strukture budu mjesta na kojima se žive blizina i nježnost, rekao je Papa Franjo predstavnicima talijanske zaklade Arche, volonterske ustanove koja prati majke s djecom u teškoćama, ali i žene migrantice koje na svojemu tijelu nose dramatična iskustva. Sve što je život, sve što je lijepo, dobro i istinito, dolazi od Boga koji je ljubav. I kao što je iz srca i utrobe majke došao Isus, koji je ljubav koja je postala čovjekom, istaknuo je Papa Franjo. Iskustvo članova fondacije Arche i prihvat tih ljudi čine životne priče i konkretna lica, a to, prema papinim riječima, znači također probleme, teškoće, napor. Ali istodobno, to znači i radost kada vide da solidarnost otvara vrata slobode, ponovnoga rođenja i dostojanstva. Stoga im je Papa zahvalio na tome, te mu dijelio blagoslov kako bi nastavili djelovati sve dok Gospodin to bude želio. Također je izrazio zahvalnost za skoro otvaranje nove kuće u Rimu. Neka to bude mjesto na kojemu se živi Boži stil, a to je blizina, nježnost i suosjećanje, struktura koja je uvijek u službi ljudi, a ne obrnuto. Poželio je Papa Franjo. U svetištu krvi Kristove u Ludbregu, svećanim euharistijskim slavljem, kojega je preslavio varaždinski biskup Monsignor Bože Radoš, započelo je sveto trodnevlje u čas presvete krvi Kristove. Prije početka euharistijskog slavlja, okupljene je pozdravio upravitelj svetišta Monsignor Josip Đurkan. U svom govoru spomenuo je kako zbog epidemije i ove godine nije bilo moguće svetu misu na Sveti četvrtak slaviti u dvorcu Batijani, na njegovom povijesnom mjestu. U sjeni Krista raspetog i uskrslog okupljeni smo u želji da shvatimo veličinu njegovog dara, kad je dopustio da mu probodu srce, puno ljubavi izvor svake milosti. Isusove ubojice nisu znale da se ljubav ne može ubiti. Božanska nikako, pa ni ona naša ljudska, protkana ovom božanskom. Naš Gospodin svojom božanskom ljubavlju želi iz bogatstva svoga srca preko krvi i vode, preko sakramenta osobito svete Euharistije, nas pozemljare ukorijeniti u toj ljubavi, učvrstiti u snazi i kreposti kako bismo mogli podnijeti sve nevolje ovoga života. U svojoj propovjedi biskup Radoš kazao je kako su naša srca zaražena virusom zla, mržnje, ali ako ga dodirne Krist koji ima dobro srce i koji dolazi od Boga, ono ozdravlja. Krist Gospodin utjelovljuje ljubav koja u sebi nema mržnje. Naprotiv, svaki dodir s mržnjom uništava tu istu mržnju. Zato je i došao na svijet da donese novi lijek, lijek ljudskome srcu. Zašto je netko zadojen mržnjom? Zašto kipti mržnjom? Zašto mržnja koja teče iz čovjeka zna ubiti, ubijati, imati oštar jezik? Najčešće čovjek ne prihvaća samoga sebe jer ima nešto što i u sebi mrzi. Ima nešto hladno što je u njemu. Ma dolazi Bog da to pomiri u čovjeku, da to izvadi iz čovjeka, da bi čovjek mogao voliti, ljubiti samoga sebe onako kako ga Bog ljubi. Ma da, ma Bog želi da svatko sebe prihvati. Samo ako sebe prihvaćamo, onda možemo prihvatiti i druge, možemo prihvatiti i Boga. Put do prihvaćanja samoga sebe je iskustvo da nas Bog prihvaća, da nas Bog voli, da ima srce za nas. Nakon svete mise, relikvija predragocjene krvi Kristove ponesena je u procesiji prostorom svetišta, praćena je pjevanjem pohvala i litanija svetoj krvi, te je nakon toga u zavjetnoj kapeli izložena na štovanje okupljenim vjernicima. Vjernici su se zadržali u molitvi večernje i gecemanskoj uri. U župi Presvetog srca Isusova u Pamotićevoj proslavljena je sveta misa u znak sjećanja na 120. obljetnicu smrti Danice Širole. Na početku homilije pater Božidar Nađ podsjetio je i na mnoge žrtve Francuske revolucije kojih se spominje Opća crkva. Osim u Parizu, brojni svećenici, redovnici, vjernici i laici po cijeloj Francuskoj bili su žrtve Francuske revolucije,
koji su položili svoje živote na najokrutniji način zbog vjernosti Kristu i katoličkoj crkvi. Ukupno je do sada proglašeno blaženima njih 438, a za 591 još se vode procesi za beatifikaciju. A na današnji dan, 2. rujna, jednim spomendanom slavi se, najprije u Francuskoj i po svim zemljama frankofonije, slave se svi ti francuski mučenici i žrtve revolucije koji su nam svojom hrabrošću i neustrašivom vjernošću ostavili divno svjedočanstvo vjere, odanosti i ljubavi prema Kristu i crkvi. Danica Širola je bila članica Marijine kongregacije i osobita štovateljica presvetog oltarskog sakramenta, te srca Isusova. Ostvarenje želje da pođe u samostan onemogućila joj je tada neizlječiva bolest tuberkuloza. Ipak položila je doživotni zavjet djevičanstva, te se posvetila molitvi i razmatranju. I Danica pripada svetačkom Zagrebu. Zagrebu biskupa Kažotića, biskupa Langa, Patra Vendelina, Vošnjaka, Ivana Merca, Avelina Čepulića, Marice Stanković, Vlaste Arnold, oca Ante Antića i naravno kardinala Alojzija Stepinca i tolikih drugih junaka i junakinja duha koji su se svim silama trudili živjeti prema evanđelju Isusa Krista. Njihovo je životno svjedočanstvo za nas veliko ohrabrenje i zato je dobro da ih sve više otkrivamo. Tako, evo, Patar Antolović završava svoj tekst o Danici i svrstava ju, kao što ste vidjeli. Taj tekst je napisan tamo negdje 70. godina, kad još nismo imali proglašene blaženike, barem većinu od ovih koji se spominje, jeli, i tako. I evo, Danica je tu pravi jedan kandidat, jedna osoba koja je zaslužila da bude proglašena i blaženom i svetom. Sestra Slavica Buljan svojim spisateljskim radom je doprinijela upoznavanju lika i dijela Danice Širole. Ja sam susrela Danica Širola pišući druge knjige i onda sam pristupila Isusovcima i Isusovci su imali u svome arhivu veliki snope dokumenata. Ja sam to pročitala, složila i pretvorila u jednu knjigu. Naime, u Daničinom životu vidjela sam svetost koja osvaja, oduševljava i koja utječe toliko na čovjeka da i sam želi biti svet. Ja sam napisala još jednu knjigu prije, Mio miris Božje ljubavi o Danici, a ova druga se zove Autobiografija dnevnih korespondencija i pjesme Danice Širola. Danica Širola može svima nama biti primjer. Ona je jednom rekla, htjela bi se popet na jedno veliko brdo i dovignuti koliko je velika ljubav Isusova. I mislim da je ovo danas dan da Danica dovikuje svijetu koliko je velika ljubav Isusova. Uzor u svetom životu Danice Širole pronašla je Anita, koja je na ovo euharistijsko slavlje došla čak iz Makarske. Ovo mi je već 4. puta dolazim na hodočašće, znači Danici na grob. Čula sam prije 2 godine za nju, pročitala sam jedan članak u glasniku Srca Isusova o njoj i onda sam kontaktirala sestru Slavicu. I tako smo počela, ona mi onda dala njezin životopis. I tako sam bolje upoznala njezin život i ona me oduševila. Njezina spremnost na trpljenje, tako nekako se uspoređujem u tom smislu jer imam ja svoj križ, tako da mi je tu nadahnuće. Svakodnevno nadahnuće u životnom hodu u liku Danice pronašao i njezin pranečak. Zajedno sa svima uživamo u nečemu što je zapravo staro, a nama novo, što nam izrasta pred očima i gdje pripoznajemo, recimo, u njezinom liku jedan uzor ljubavi prema Bogu, ljubavi prema bližnjemu i to ljubavi prema Bogu osnaženo, koja je osnažena kroz
boli, tjelesne i duševne boli, kroz patnju i iz te njene pismene ostavštine, koja je zapravo golema, mislim da tek čitajući u budućnosti da ćemo još nalaziti novih nadahnuća. I ja to još nisam niti stigao sve pročitati, knjiga je nedavno izašla, ali mi je bilo vrlo zanimljivo. Posebno bih čak rekao da je jedna stvar koja je zanimljiva i koja se isto može danas biti bliska mladima, a govorimo o mladoj curi, o mladoj curi iz centra Zagreba od prije 100 godina, a to je zapravo njeno nošenje sa nesuglasicama, recimo u obitelji, neslaganjima, koje uvijek ostaje u ljubavi.